Dobar vam večer, gledate Dnevnik kanala RI u kojem večeras donosimo. Čvor 13. službeno je otvoren u punom profilu. Bitno da je on napravljen, sad jer on treba biti otvoren. Treba naravno da kad ga završite, najbolje ga otvoriti drugi dan, ali uvijek postoji procedura. Najavljen je i projekt izgradnje čvora Kozala. Vrijednost posla je preko 7,4 miliona eura. Rok dovršetka 18 mjeseci. Zbrajaju se posljedice nevremena koje je tijekom vikenda zahvatilo područje Primorsko-goranske županije. Ciklički se to pojavljuje svakih 5-6 godina, ali evo ove godine, znači to je već treći veliki ciklus. U županijskom programu za regionalni razvoj 244 tisuće eura raspoređeno je na 16 jedinica lokalne samouprave. Radi se o projektima koji u pravilu doprinose većem komunalnom standardu, većem društvenom standardu. U srijedu u gradu Rijeci srednjoškolci će na jedan dan zamijeniti donositelje odluka i simulirati rad gradskog vijeća. I zajedno sa svojim vršnjacima osmisliti projektne prijedloge na temu zdravlja mladih. Vrijeme sutra umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom. I službeno je otvoren čvor 13. na autocesti A7. Na otvaranje čvora u punom profilu čekalo se gotovo 4 mjeseca, otkad je izgrađen i to zbog birokracije. A na čvoru Orehovica danas je počelo uvođenje u posao izvođača, čime počinje rok od 18 mjeseci u kojem bi trebala biti završena dogradnja tog važnog čvora za grad Rijeku. Čvor 13. danas je službeno pušten u promet, iako su sami radovi bili završeni još u srpnju. Bitno da je on napravljen, sad jer on treba biti otvoren. Treba naravno da kad ga završite, najbolje ga otvoriti drugi dan, ali uvijek postoji procedura, postoji dokumentacija, postoje izmjene koje su se trebale napraviti u projektu i čekali smo naravno nekoliko mjeseci da on dobije uporabnu dozvolu i da ga možemo službeno otvoriti, odnosno obići. Jedan krak je bio privremeno otvoren zbog zatvaranja čvora Matulj, što je odmah pokazalo isplativost ovoga čvora. Već evo, prvim brojkama se vidjelo, pogotovo sada kada se zatvorila čvor Matulj, odnosno put prema Istri, da je tu preko 15.000 vozila dnevno koje ovuda izlaze i to je jedan veliki pokazatelj koliko će zapravo prometno tu biti, odnosno koliko rasterećenje prometa očekujemo u sljedećim mjesecima, odnosno godinama, pogotovo kad čvor Matulj profunkcionira. U otkupu zemljišta zajedno su sudjelovali općina Matulj u većem dijelu i grad Kastav. Čvor ima naziv evo, i po našem naselju 13. i sve to govori da će ga sigurno naši kastavci koristiti. Kastavke, mi imamo druga dva izlaza, ali ovaj dio koji bude za vrijeme odlaska na posao, kad se ili treba spustiti u Matulj ili na Direće, sigurno će omogućiti da se ovdje ta priča rastereti. Vjerujem da zbog ovoga više ni u najvećim špicama neće biti guže u Kastavu. Nekoliko kilometara dalje krenulo je uvođenje u posao izvođača za dogradnju čvora Orehovica. Vrijednost posla je preko 7,4 miliona eura, rok dovršetka 18 mjeseci. Mislim da je ovaj interregionalni čvor vrlo bitan za Rijeku i ovo proširenje koje mi radimo će osigurati sigurnost prometa i veću protočnost. Čvor Orehovica tako ulazi u drugu i treću fazu rekonstrukcije i dogradnju čvora koji je često bio nesigurni čep i čvor na riječkoj zaobilaznici. Omogućit će to na ovom vrlo frekventnom čvoru, praktički novi ulazak iz smjera istoka u Rijeku i puno sigurnije odvijanje prometa ovdje na Orehovici, a kasnije kada se čvor završi omogućit će se i uključivanje u smjeru prema Zagrebu i sigurnije uključivanje prema smjeru zapada. Biće izgrađen i novi nadvožnjak, a Rijeka tako nastavlja biti najveće gradilište u Hrvatskoj, što će dovesti do novih gužvi. Ovim putem pozivam građane na strpljenje, jer u tom jednom periodu bit će zatvoren ovaj izlaz iz smjera Zagreba prema centru Rijeke, to jest prema Orehovici. Ukoliko bude sve po planu, još jedan čvor na riječkoj zaobilaznici mogao bi iduće godine krenuti s radovima.
projektira se čvor Kozala. Nakon što je izmijenjena prostorno-planska dokumentacija na zadnjoj sjednici gradskog vijeća, omogućeno je daljnje projektiranje. Očekujem da će projekti biti vrlo brzo završeni, to jest izrađeni glavni izvedbeni projekti, i da će Hrvatske autoceste raspisati natječaj za odabir izvođača, što bi značilo da u sljedećoj godini možemo očekivati i radove na čvoru Kozala. Vrijednost čvora Kozala je 8,5 milijuna eura, a Hrvatske autoceste na širem području Rijeke, od Grobnika do spoja prema Istri, ulaže preko 60 milijuna eura u 7 projekata. Zbrajaju se posljedice nevremena koje je tijekom vikenda zahvatilo područje Primorsko-goranske županije. Materijalna šteta zabilježena je na privatnim i gospodarskim objektima te pomorskom dobru. Iako je situacija trenutno stabilna, najavljene su nove vremenske neprilike. Danas u Rijeci konačno dan bez kiše. Zasjelo je sunce barem na kratko, a štete uzrokovane nevremenom se zbrajaju. Prvi dan danas, nakon 11 dana što mi dođemo, a robe što smo bacali, čudo. Na riječkoj tržnici oko 6 ujutro još je bilo vode, no do 8 sati voda se napokon povukla. Prodavači već očajni i rijetko raspoloženi za razgovor. Tu sam na tržnicu 29. godina, evo. Ali ovako nešto, pogotovo jučer, prekjučer, nisam vidjela nešto tako. Posla nema, a računi se moraju platiti. A moraš platiti i stolove i skladište i sve, a ne radi se. I teška situacija, nije nam baš lako. Poznati restoran na tržnici zbog šteta uzrokovanih poplavom prisiljen je na nekoliko dana zatvoriti svoja vrata. Voda im je poplavila gotovo cijeli lokal, a došlo je i do problema s elektronikom. Nešto bolje prošao je susjedni restoran koji je ipak uspio štetu sanirati na vrijeme kako bi mogli nastaviti s radom. Najgore je, kako kažu, bilo u noći sa subote na nedjelju. Koordinacijom naših djelatnika i brzom intervencijom nekih naših vanjskih suradnika brzo smo povukli vodu van, doveli strojeve za sušivanje vlage i stavili smo lokal, to je restoran, vrlo brzo u funkciju. Više manje imali smo neke sitno oštećenja adaptera i tih nekih uređaja, sva sreća imamo dobre fidove sklopke i struja je spremna za u bilo kakvom docaju sa strujom se automatski spušta dole, to nas je spasilo, da ne, inače vjerojatno bi imali veliko oštećenje. Najviše problema bilo je uz more, područje tržnice, rive, Krešimirove ulice, a na ovakve intervencije riječki vatrogasci su već navikli. Ciklički se to pojavljuje svakih 5-6 godina, ali evo ove godine, znači to je već treći veliki ciklus. Prošle godine smo imali jedan veliki ciklus, znači sve se učestalije događaju takvi problemi sa intervencijama. U posljednjih 24 sata vatrogasci su na području grada Rijeke odradili 40 intervencija, najviše zbog jakog vjetra, a dijelom zbog velikih količina kiše i podizanja mora. Uglavnom, znači, radilo se o poplavljivanju dijelova grada koji su u razini mora i dijelom je bilo dosta problema radi otkidanja dijelova stabala, reklamnih panova, električnih kablova koji su uzrokovani jakim vjetrovima. Problemi s jugom zahvatili su cijelu županiju. Materijalna šteta zabilježena je na privatnim i gospodarskim objektima te pomorskom dobru. Na terenu je cijelo vrijeme ovo bilo otprilike 230 vatrogasaca, 70 vozila, niz materijalnih šteta, a ono što možemo reći da se desilo na našim objektima, odnesen je krov dvorane u Delnicama, međutim šteta je odmah sanirana. U nadoknadi štete trebala bi pomoći i županija. O konkretnim iznosima još uvijek ne možemo govoriti, zato što se to tek treba utvrditi koja je šteta nastala. Ovog problema dotaknuo se i ministar Oleg Butković. Ali imamo fond u ministarstvu, naravno, za sanaciju pomorskog dobra, tako da ćemo, kao i uvijek, odvojiti dio sredstava da pomognemo općinama i gradovima, odnosno županijama, kad je riječ o lučkim upravama, da to saniraju. Iako je situacija trenutno stabilna, najavljene su nove vremenske neprilike. More se povuklo i u Bakru. Na mareografskoj postaji jučer je zabilježen vodostaj koji za 121,7 cm premašuje srednju morsku razinu, što je treća najviša vrijednost registrirana na toj postaji od njezina osnutka. Danas bolja situacija i u Bakru. Plima se povukla. Ovih dva dana je bilo nevjerojatno visoko. Ja mislim da je preko metar se dizalo more i više, ako ne i metar i pol.
Sad je momentalno situacija u redu. Malo je dignuto more, ali to nije, mislim, to je normalno. Zabilježena je izuzetno visoka razina mora u Bakru, treća najveća od kad je mjerenja, točnije u posljednjih stotinjak godina. Uređaj je ovdje prvi na istočnom obali Jadrana, inače posle Trsta je odmah postavljen, 1928. počinje mjerenje i nikad nije prekinuto mjerenje. Jučer je tako zabilježen vodostaj koji za 121,7 cm premašuje srednju morsku razinu. Ovaj uređaj značan je za cijeli istočni Jadran jer se po njemu ravnaju i ostali mareografi. Dakle, on je temeljni, on je mehanički, dakle mareograf, bilježi na papiru. Međutim, pored njega imamo i elektronski koji se šalje modemom, direktno dobijaju u istom centru, dobijaju iste podatke, i u luci imamo još jedan radarski koji je isto izuzetno točan. Mehanički mareograf jedini je ovisan isključivo o čovjeku, navijanju i održavanju, što ga čini najtočnijim i najmjerodavnijim. Najvažniji su za pomorce, dakle dobiti srednju razinu mora i plime, znači mjerenje plime i oseke, na temelju čega posle izračunavanja se dobijaju se tablice plime i oseke za cijeli Jadran. Kako za pomorce, ovaj uređaj je važan i za geodete i ostale službe kojima je važna razina mora. U Bakru plima i visoka razina mora nisu rijetko. To se dešava u zadnje vrijeme, dakle promjenom tih meteoroloških uvjeta. Događaju se te promjene koje se manifestiraju na način po pitanju plime. Jučer je tako bilo dosta poplavljenih kuća i konoba, ali danas je već bolja situacija. Voda je bila do vrha i to je to. Plivalo je malo, skoro do ceste je bilo. Kad se sve smirilo, kad sam izašla pogledala, vidjela sam da je bilo ljudima kojima je ušla voda koji su dolje prizemlje ili suteren. To sam primjetila. A nešto drugo nisam čula da je bilo nešto, ajmo reći, strašnije. Osim ove rekordne nedjeljne, najviše vrijednosti do sada zabilježene su 2018. te 2012. godine. Ravnomjeran razvoj te ulaganja u brdsko-planinsko područje teme su ovotjednog susreta s novinarima u sjedištu županije. Naime, ove godine u regionalni razvoj usmjereno je 2,2 milijuna eura, a program podrške slabije razvijenim područjima županije nastavit će se i u godini koja dolazi. U županijskom programu za regionalni razvoj ove godine nalazilo se 2,2 milijuna eura, a posljednjih 10%, odnosno 244 tisuće eura, raspoređeno je na 16 jedinica lokalne samouprave. Radi se o projektima koji u pravilu doprinose većem komunalnom standardu, većem društvenom standardu. Radi se o projektima koje zapravo jedinice lokalne samouprave inače samostalno provode, a onda im za njihovu finalnu realizaciju fali jedan manji dio sredstava i onda ih mi pratimo. To su programi i razvoja otoka i regionalnog razvoja i projekata ravnomjernog razvitka uz program Gorskog kotara i uređenje sanjkališta. Preko Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju županijske škole, njih 14, imat će besplatne obroke mlijeka i mliječnih proizvoda te voća i povrća. Riječ je o 11 osnovnih i dvije srednje te jedan učenički dom, koji su za tu namjenu dobili 45 tisuća eura. Vjerujem da je tako mali broj škola razlog što se nabavlja voće i povrće i mlijeko i mliječne proizvode može samo od OPG-ovaca. Tako da puno škola nema na raspolaganju OPG-ovce koje u određeno vrijeme mogu opskrbiti škole sa dovoljnim brojem voća, povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda. Najavljeno je i kako će se u Delnicama u srijedu održati forum u kvaliteti života u brdsko-planinskom području, na kojem je cilj istaknuti osobitosti života u tom kraju te pokušati motivirati državu da, poput programa za otoke, investira i u Gorski kotar. U gradske urede i vijećnicu grada Rijeke uskoro će na jedan dan sjesti srednjoškolci i tako upoznati rad gradske uprave, procese odlučivanja, ali i predložiti projekte od interesa za mlade ljude, ove godine s fokusom na zdravlju.
U srijedu 8. studenog 50-ak će učenika srednjih škola preuzeti ulogu Gradskog vijeća grada Rijeke. Pripremati će projekte, raspravljati o njima i glasovati o najboljem. Cilj projekta koji nosi naziv Akcija za 5 je razvijanje sposobnosti potrebnih za aktivno sudjelovanje u procesima donošenja odluka, i to na lokalnoj razini. 18. je to akcija koju grad Rijeka provodi u suradnji s udrugom Delta. Oko 50-ak srednjoškolaca i srednjoškolke iz 15 riječkih srednjih škola ponovno će preuzeti gradsku upravu, zauzeti urede gradske uprave i gradsku vijećnicu i zajedno sa svojim vršnjacima osmisliti projektne prijedloge na temu zdravlja mladih, u čemu će im naravno pomoći koordinatori i koordinatorice grupa, ali i predstavnici, zaposlenici i zaposlenice grada Rijeke koji će im tu davati sugestije i malo ih fokusirati u radu. Većina tih mladih prvi put će zaviriti unutrašnjost gradske uprave, ali i pokušati dati neke svoje ideje na temu zdravlja mladih, a najbolji predloženi projekt dobit će 660 eura za realizaciju. Udruga Delta ove godine slavi svoju 15. godišnicu postojanja i zapravo djelujemo najviše u području upravo mladih. Potičemo mlade da budu aktivni, bavimo se puno građanskim odgojem i obrazovanjem. Isto tako potičemo i promičemo ljude da se bave radom sa mladima, jednom profesijom koja u Hrvatskoj nažalost još ne postoji. I isto tako radimo na politikama za mlade jer pokušavamo osigurati nekakav okvir u kojem mlade ne samo mogu nešto reći, nego će ih se i poslušati. Akcija za 5 dio je šireg projekta Mislim, djelujem, odlučujem, u kojem su partneri uz grad Rijeku i gradovi Opatija te Križevci. U Buzetu je proteklog vikenda održano 20. izdanje festivala istarskih tartufa. Za najtartuf izabran je 498 grama težak primjerak podzemne gljive firme iz Motovuna. Na dvodnevnom festivalu istarskih tartufa koji se održao u velikom šatoru u Mašimovoj škuji predstavilo se više od 50 proizvođača. Među njima je i 7 firmi koji se bave otkupom i prodajom tartufa te udruga Tartufara Istra. Predsjednik te udruge, Darko Muzica, bio je uz županijskog pročelnika za poljoprivredu Ecija Pincana te kulinarskog šefa Melkiora Bašića član ocjenjivačkog žirija 20. festivala istarskih tartufa, koji je od 6 kandidata morao izabrati najtartuf ove manifestacije. Birali smo najtartuf. To nužno ne znači najveći, jer kad bi birali najveći, onda bi koristili vagu. A birali smo znači oblik, njegov miris, strukturu, boju, ono što se može na oko vidjeti i na miris. Ja sam ih zezno kad bi imao jednu britvicu pa bi mogao od svakog jednog britvicu odrezati i povesti, onda bi tek to bilo pravo ocjenjivanje, ali naravno da to nećemo raditi. Tako da to je kroz kategorije boja, miris, oblik, izgled i tako. Smo došli do jednog zaključka koji je tartuf, tartuf sajma. I kao što smo već rekli, za najtartuf izabran je kapitalac od 500 grama firme Miro Tartufi iz Motovuna, a nagradu je preuzela Mirjana Kotiga. Ovaj tartuf na tržištu može postići cijenu i do 2500 eura. Inače, sezona istarskog bijelog tartufa traje od početka rujna do kraja prosinca. A baš u vrijeme održavanja Buzetskog sajma, istarsko bijelo zlato najintenzivnijeg je mirisa. Tartuf je jedan od motiva dolaska turista u destinaciju, a osim toga ovom manifestacijom produžuje se turistička sezona u Buzetu, gradu Tartufa, koji ponosno nosi tu titulu od 1999. godine. Poručila je Melita Paladin iz turističke zajednice grada Buzeta, organizatora dvodnevnog festivala istarskih tartufa, koji se održava u suorganizaciji grada Buzeta i gradskog komunalca Parka. Svega zanimljivog ima kroz ova dva dana. Biti će tu i radionica izrade domaće tjestenine gdje posjetitelji mogu zajedno sa našom gospođom Vilmom pokušati izraditi naše fuže, naučiti kako se to radi. Imamo predstavljanje naših buzetskih ugostitelja naziva Buzet na pijatu. Danas od 16 do 18 sati gostuju
gostuju nam poznati hrvatski šefovi Melkior Bašić i Saša Pribičević, koji će nam priuštiti onako jedan atraktivan cooking show. Tako da evo, trenutno nam je u tijeku i jedan panel na temu prirodni resursi u funkciji održivog i odgovornog turizma. Najveći sajam tartufa u regiji otvorili su gradonačelnik Buzeta Damir Kajin i državni tajnik Ministarstva turizma i sporta Tonči Glavina, i to na način da su naribali bijele tartufe na domaće fuže. Potom je uslijedila i degustacija. U prepunoj dvorani multimedijalnog centra u Rovinju održana je promocija nove knjige za djecu i odrasle nagrađivanog autora Zdenka Bašića, Čarobna Istra, skrivene tajne istarskih gradina. Ova knjiga predstavlja još jedan projekt Upravnog odjela za kulturu i zavičajnost Istarske županije, koji kontinuirano prepoznaje koliko je baština važna, a posebice u smislu očuvanja našeg regionalnog identiteta. Ja mislim da je to prvenstveno slikovnica za velike, jer to su priče od moje none, od vaše none, od svih naših nona i noneta, naravno u jednom umjetničkom ozračju, ne malo drugačije od onog kako su ih nama prenosili, ali ipak su to nekakve uspomene našega djetinjstva. I upravo to nešto magično, to nešto mistično je idealan način da se završi jedan projekt, kao što su Kuće kaštela i svi naši kašteli. Knjiga Čarobna Istra originalan je spoj priča o 11 istarskih kaštela, isto toliko starih istarskih predaja i priča o mitološkim stvorenjima, o vilama, štrigama i štrigunima, divovima, vukodlacima, krsnicima, o orku, mori, duhovini, marcmolićima i švaržićima, koji jednako kao i materijalna baština čuvaju povijest i tradiciju istarskog poluotoka. Knjigu je predstavila voditeljica Hrvatskog centra za dječju knjigu Izabela Mauro. Autor u knjizi predstavlja s jedne strane povijesne priče o 11 gradova i kaštela, a s druge strane privlačne i maštovite neodoljive priče, mitove, legende, tajne i predaje prenošene s generacije na generaciju o njihovom nastanku i mitskim bićima koja su u njima živjela. Zdenko Bašić cijenjeni je umjetnik jedinstvenog izričaja, čiji interes za narodnu predaju neumoran, a usto uvijek svjež i originalan. Rođen u Zagrebu, diplomirao je na odsjeku za animirani film i nove medije na Akademiji likovnih umjetnosti uz priznanje za najboljeg diplomanta. Za svoje ilustracije i animirane filmove dobio brojne nagrade i priznanja od međunarodnih festivala do Porina, nagrade Grigor Vitez i čak 3 puta uglednog Kiklopa. O Čarobnoj Istri reći će. Ja sam nekak tu svoju priču umjetničku zamislio kao nekakav mali istraživač, pa zato je knjiga u sebi ima i tu kartu. Nekima koji nisu toliko upućeni u istarsku zemlju pokazuje gdje je točno bijela Istra, gdje je siva Istra, gdje je crvena Istra, odnosno kako to isto utječe na mitologiju, odnosno bića koja žive u ovom području. I evo ga, svako od nas, svaki ovaj mali i veliki se može zaputiti ovo što ste vi sami rekli, istražiti ta neka mjesta koja još uvijek danas stoje. I ja mislim, još jako odišu, ja sam ih obišao i stvarno u nekakvim trenucima mraka, samoće, nije teško zamisliti ta stvorenja da još uvijek žive tamo u tom svijetu. U okviru promocije knjige ravnateljica Rovinjskog multimedijalnog centra Dubravka Svjetličić otvorila je izložbu s ilustracijama knjige, a brojni posjetitelji čekali su u redu posvetu i potpis autora za svoj primjerak slikovnice Čarobna Istra. I za kraj još samo informacija kako je Rujevica rasprodana za nedjeljni derbi s Dinamom. Hvala što nas pratite, ugodna večer i doviđenja.